Kolinda Grabar-Kitarović tvrdi da je osnovljenog odnosa prema BiH apsolutno poštovanje suvereniteta, teritorijalnog integriteta i nezavisnosti BiH uz potpunu konstitutivnost i ravnopravnost tri naroda i ostalih građana. Na pitanje da li podržava zaključke iz deklaracije Hrvatskog narodnog sabora kojima se traži federalizacija BiH ili nova međunarodna konferencija o uređenju BiH, odgovara. Kad je riječ o deklaraciji Hrvatskog narodnog sabora, pozdravljam domoljubni karakter spram Bosne i Hercegovine kao države hrvatskog naroda. Međutim, ne bih komentirala njene sastavnice, to je unutarnja stvar Bosne i Hercegovine i hrvatski narod zajedno s ostala dva naroda, odnosno legitimni predstavnici sva tri naroda, dogovorit će se o svim pitanjima funkcioniranja vlasti, o unutarnjem ustrojstvu u okviru institucija Bosne i Hercegovine. Kitarović ističe da je sasvim prirodno da se Hrvatska interesuje za položaj Hrvata u BiH, ali dodaje kako vjeruje da će se hrvatski narod predvođen legalnim političkim predstavnicima izboriti za svoja prava u BiH. Na pitanje šta je sa pravima Srba u Hrvatskoj, koji su nekada bili ravnoprava naroda, danas nacionalna manjina, Kitarović odgovara da su nacionalne manjine blago Hrvatske, te da će učiniti sve da se ispune zakonska i ustavna prava svih manjina. Da li se to odnosi na pravo na upotrebu pisma, pravo na obrazovanje i povrat imovine izbjeglih i protjeranih Srba iz Hrvatske? Spomenuli ste nekoliko pitanja, dakle pitanje pisma, ono se u većem dijelu Hrvatske, u najvećem dijelu Hrvatske primjenjuje sukladno zakonima, znate da je pitanje Vukovara, postoji odluka, sudska odluka koja se upravo provodi i to pitanje će biti regulirano na način, dakle, da se poštuje i Ustavni zakon o pravima manjina, ali isto tako i svo ostalo relevantno zakonodavstvo koje kaže da sve što se primjenjuje mora biti na dobrobit suživota. Naravno da sam i ja kao srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine zainteresovan za poziciju Srba u Hrvatskoj. Ja sam potpuno svjestan činjenice da je to objektivno dominantna tema, prije svega za odnose između Srbije i Hrvatske. Ja se nadam da će ta pozicija biti sve bolja, da će se unapređivati i da će ti odnosi bivati sve bolji i da će zaštita Srba u Hrvatskoj biti što je moguće bolja. Mislim da je to jedna tema u kojoj treba pokazati spremnost i međusobnu saradnju i mislim da ta pozicija treba biti tačka spajanja, a ne tačka razdvajanja. Želim doista da sva pitanja iz prošlosti između Hrvatske i Srbije ili Hrvatske ili bilo koje druge države u području jugoistočne Europe riješimo što je moguće prije kako bismo podvukli crtu pod povijest i kako bismo se okrenuli prema budućnosti. Kada je riječ o povratku izbjeglih, Kitarović ističe da je to u Hrvatskoj proces koji teče i da će to u sljedećih nekoliko godina biti riješeno. Pitanje povratka imovine protjeranih Srba, Kitarović je, krijući se iza protokola, vješto izbjegla.